急。Idemo dalje, avion smo riješili. Tu nalazimo neke stvari od neke Sam, čak i ruksak je izgubila. Dobili smo novi radio, tačnije walkie-talkie, idemo dalje. I u provaliju bata. Moramo se sakriti ovdje od oluje. Pošto smo se malo odmorili i skupili snage, sada je vrijeme za doručak. Moramo ovdje pronaći nešto da jedemo. Imamo tu jelena koji nam bježi. To je naš novi gear, luk i strijela. Moramo se popjeti po njega. Malo je zeznuto, ali neće nas spriječiti da uzmemo naš novi gear. Opa. Sada možemo i po doručak. Imamo tu još strijela. U potrazi za doručkom. Gdje ona jeli sad, bre? Headshot. Pošto smo se nakrčkali ko veliki, idemo sad, imamo jedan skill point, idemo vamo u kamp. Uzet ćemo ovaj survivor list. This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the dragon. No, idemo dalje. Sada da vidimo šta se dalje događa. Jeli smo, puni smo energije, malo smo se popravili. Vrijeme je da idemo dalje. Juzek. Neko otvorio vrata. Ovo je bilo malo prije zatvoreno. Neko nas je zajebao. Izgleda da moramo ovdje dole. Okej, opet smo u nekoj kao pećini ovdje.
Pokušat ću s ovim. Tu je kao neka mesara. I pronalazimo ljudi novi gear, tačnije X. Koji će nam dosta pomoći u igri za otvaranje vrata. Odvaljujemo vrata, ovdje imamo nešto selveć pojena. Neka maskica. Idemo dalje. Sad smo ovdje u nekoj zamci, brate, nemamo nigdje izlaza. Evo ga. I izlazimo ljudi na drugu stranu. Gasimo torč. Približavamo se našem cilju. Sada ovdje imamo borbu sa ovim jebenim vukovima. I jedan dole. Evo drugog. Jako dobro urađeno. Ok, pošto smo vukove poklali, odradili tu neku spasilačku misiju, tu su naši drugari, sad imamo sljedeću misiju koja nas vodi prema tamo. Ovdje imamo salvage te pojene, njih možemo ovako otvoriti. Oni nam služe ljudi za upgrade i tako te stvari. Da vidimo gdje idemo. Imamo tu još strijele. Puni smo. Scramble, ovdje znači ima dosta vukova. Jao, brate, što je jak, šta je ovo? Evo još jednog. Namrštio se on. Ali ćeš da legneš. I tu je gore naš izlaz. Dolazimo tu do našeg drugara koji ne može da otvori vrata, a sada ćemo da vidimo kako ćemo da to uradimo.